Površina većeg klipa A1 400 puta je veća od površine manjeg klipa. Kolika sila pokreće veći klip ako na manji klip djelujemo silom od 200 N? Pogledajmo najprije što nam je zadano. Površina većeg klipa A1 400 puta je veća od klipa A2. Pa to zapišimo. A1 je jednako 400 puta A2. Ako na manji klip djelujemo silom od 200 N, znači da je sila F2 jednako 200 N. Tražimo silu F1, a formula kojom se koristimo P je jednako F kroz A. Ako se sjetimo Paskalovog zakona, prema kojem sila koja djeluje na veći klip ovisi o površini tog klipa u odnosu na površinu manjeg klipa, pa tako. Ako je površina većeg klipa A1 400 puta veća od površine manjeg klipa A2, tada je sila na većem klipu F1 također 400 puta veća od sile na manjem klipu F2. Kažemo da su tlak P1 i tlak P2 jednaki. Tražimo silu koja djeluje na veći klip, silu F1. F1 kroz A1 jednako F2 kroz A2. Uvrstimo ono što znamo. Sila F1 ne znamo. Površina klipa A1 400 puta je veća od klipa A2. I imamo silu 200 N i A2 ne znamo. Ako unakrsno pomnožimo, znači F1 puta A2 jednako je 400 puta A2 puta 200. Dobijemo da je F1 jednako 80.000 N, odnosno sila kojom djelujemo na veći klip je 400 puta veća od sile kojom djelujemo na manji klip. Znači pa sila kojom djelujemo na veći klip je 80.000 N. Ako vam se video svidio, ne zaboravite kliknuti like i zvonce kako bi se preplatili na kanal i ukoliko imate pitanja, pišite ih u komentar.